Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Na jučer održanoj sjednici Županijske skupštine uz proračun izglasan je i plan razvoja Brodsko-posavske županije od 2021. do 2027. godine. Riječ je o srednjoročnom dokumentu u kojem je sažeta strategija razvoja županije u godinama koje dolaze. Postavljeni su prioriteti i definirano 7 strateških projekata kao što su navodnjavanje, ulaganja u Luku Brod, zdravstva, školstva i sl. Rekapitulacija ovog dokumenta svodi se zapravo da isti u ovom programskom razdoblju daje za prioritet 14 prioritetnih ciljeva, 4 prioriteta i 9 strateških projekata za Brodsko-posavsku županiju, za koje moram evo posebno naglasiti da su usklađeni sa prostornom dokumentacijom, da su usklađeni sa nacionalnim planom oporavka i otpornosti, te svim ostalim financijskim dokumentima koji plate proračunsko razdoblje 2021. do 2027. godina. Sveučilište u Slavonskom Brodu provodi projekt prilagodba povrtnih kultura novim agrometeorološkim uvjetima u Slavoniji. Osnovni je njegov cilj istražiti kako se povrtne kulture prilagođavaju stalnim klimatskim promjenama. Jučer je održan drugi infodan projekta AVAX na kojem su se okupili brojni dionici. Obilježili su ga razmjena mišljenja i iskustva, konstruktivna rasprava te prezentacija svega do sada učinjenog. Organizacija i provedba istraživanja u sklopu koje odrađujemo konzultacije sa dionicima, stručne sastanke i naravno sam pokus i nabavku opreme za istraživanje. Druga aktivnost je podizanje svijesti šire javnosti kao što je aktivnost poput ove danas, znači drugi infodan, ali u sklopu te aktivnosti odradit ćemo još nekoliko stručnih skupova, panel rasprava i okruglih stolova sa dionicima i na kraju aktivnost stručnog usavršavanja u kojoj smo također blokirani zbog pandemije, koja sadržava zapravo sudjelovanje na stručnim konferencijama u inozemstvu. Svjetska organizacija Marijini obroci ima za cilj osigurati po jedan obrok u školama svaki dan za učenike u najsiromašnijim zemljama svijeta. Danas, zahvaljujući tisućama volontera te donatora, brinu za topli obrok oko 2 milijuna djece u 19 zemalja svijeta. Svoj infocentar Marijini obroci već godinama imaju i u Slavonskom Brodu. Za danas i sutra najavljuju akciju u kojoj mogu sudjelovati svi građani. Uz infocentar također nas Marijine obroke tijekom adventa možete posjetiti u kućici na Korzu, a ovaj vikend u petak i u subotu ćemo od 18 sati imati profesionalno slikanje uz naš lijepi kamin i lijep uređen prostor, te će profesionalno fotografiranje raditi fotografkinja Ena Kučer Javor. Te to pozivamo sve putem da dođete, da zabilježite trenutke s najmilijima i istovremeno dati dobrovoljni prilog za one kojima je to najpotrebnije. Nogometaši su ponovo pokazali srce u humanitarnim utakmicama u kojima su igrale humane zvijezde Hrvatske protiv mlađih i starijih veterana Marsonije. Bile su to međusobne malo nogometne utakmice s kojih će sav prihod od ulaznica, a to je 55.230 kuna, uplatiti za liječenje teško oboljelog mladog Elina Mašića, sina bivšeg nogometaša Marsonije Armina. Bila je to sjajna nogometna večer u gotovo punoj dvorani Vijuš. Elin Mašić, 26-godišnji sin bivšeg nogometaša Marsonije Armina, koji se bori s teškom bolešću, okupio je veliki broj bivših igrača iz raznih perioda reprezentacije Hrvatske. Kada se pogledaju svi igrači koji su nastupili u sve tri ekipe, dolazimo do velikog broja njih koji su prve HNL odigrali preko 100 utakmica, dok ima i onih koji su igrali za klubove po Europi. Sami organizatori, a to su prijatelji Armina Mašića, nisu očekivali ovakav odaziv svih igrača, kao i gledatelja, koji su još jednom pokazali kako žele pomoći svom sugrađaninu Elinu u njegovoj borbi za ozdravljenje. Naravno da su među najmnogobrojnijim bila imena, poznata imena prve zvijezde Ivica Olić i Mario Mandžukić. Prvenstveno je Olić izravno uključen u oporavak Elina Mašića, koji je u klinici u Hamburgu, u kojem bivši napadač reprezentacije Hrvatske i živi. Našli smo se ovdje, prije svega moram se zahvaliti svima koji su došli. Vidim da je dvorana već dobro popunjena svim ljudima što su danas došli, a mojim bivšim kolegama, igračima. Nažalost, ovo je ipak akcija humanitarnog tipa. Radi se o dosta teškom slučaju, s obzirom da sudio bi se, tako reći, sam malo i bolje upoznan s tim svim, jer
igrom slučaja se ta operacija i taj cijeli slučaj desio u gradu gdje ja živim, u Hamburgu, tako da sam Selinom dosta i dana i vremena proveo. Do kraja dana u većini krajeva djelomice ili pretežno sunčano, a povećane naoblake bit će uglavnom na istoku zemlje. Vjetar slab i umjeren sjeverni i sjeverozapadni, a najviša dnevna temperatura zraka između 6 i 10 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!